Tin i Eva učenici su osnovnih škola u Zaprešiću. Svoje slobodno vrijeme provode istražujući svoje interese, igrajući se s prijateljima i družeći se s obitelji. Jednoga dana osnovne škole posjetile su zaposlenice Centra za mladež Zaprešić, koje rade na projektu lokalnog volonterskog centra. S ciljem promoviranja volontiranja, predstavile su projekt Srce po srce 100%, kako bi potaknule učenike i učenice na aktivno građanstvo te ih upoznali s vrijednostima volonterstva. U suradnji s lokalnim volonterskim centrom Zaprešić, Tin se povezao s gradskom knjižnicom. Budući da slobodno vrijeme provodi čitajući, Tin pomaže u vođenju radionica te pruža pomoć pri učenju. Eva, koja jako voli životinje, na poticaj lokalnih volontera odlučuje se volontirati u udruzi za zaštitu životinja i okoliša. Brine se o životinjama koje čekaju udomljavanje, hrani ih i pazi. Tin i Eva dio su volonterske obitelji centra, a njima se pridružilo i 35 učenika i učenica koji su putem projekta uključeni u volonterske akcije u lokalnoj zajednici. Tako su jesenas sadili drveće, a ovog proljeća su posjetili dječje vrtiće gdje su polaznicima čitali bajke. Osim njih, 300 predstavnika razreda sudjelovalo je u radionicama, a zahvaljujući njima, njihovih 1500 prijatelja iz razreda priključilo se projektu. Osim učenika i učenica, u projekt je uključeno i više od 1000 roditelja svih učenika, te preko 250 odgojno-obrazovnih djelatnika u osnovnoj školi Ljudevita Gaja, osnovnoj školi Antuna Augustinčića i srednjoj školi Bana Josipa Jelačića. Sve su to rezultati projekta Srce po srce 100%, koji djeluje unutar lokalnog volonterskog centra Zaprešić, putem kojeg se kontinuirano organiziraju edukacije i radionice za zainteresirane volontere. Volonterski centar tim putem pozitivno utječe na osnaživanje i jačanje volontiranja djece i mladih. Projekt je sastavni dio kurikuluma Škola partnera, te traje od 1. listopada 2017. do 31. kolovoza 2018. godine. Budite poput Tina i Eve, jer volontirati mogu baš svi. Za više informacija, posjetite web stranicu lokalnog volonterskog centra Zaprešić www.czmz.hr ili profil na Facebooku. Izrada ovog zapisa omogućena je financijskom podrškom Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Sadržaj ove audiovizualne produkcije isključiva je odgovornost autora i nužno ne izražava stajalište Nacionalne zaklade.